Dragi, moji draga, moja familija, dragi moji Šačevići, dragi moji svi po redu, svi se koliko toliko znamo. Evo došao je red da ja jedno zapjevam. Možda bi neko volio čuti. Ma nije lijepo čuti, ali eto, možda je nekom ostalo dobro osjećanje. Ja imam želju da zapijam ovdje na ovom mjestu za moje Šačeviće pjesmu Mi smo braća ispod Odre gore. Mislim da je ovdje mjesto baš ono pravo. Ajde, majstvo. Oh!